Možemo. Izvolite. Ovo može svaku bolu na liču vidjeti. Dakle, sve ja srdačno pozdravljam. Evo, meni je iznimno drago da danas pozdravite u Šibeniku Ružu Tomašić, našu europarlamentarku i počasnu predsjednicu Hrvatskih suverenista, kao što mi je i čast predstaviti kao šibensku javnost i Adrijanu Frantić, kandidatkinju za gradonačelnicu. Dakle, evo, danas smo napisali ovu tisku konferenciju na način da će, evo, Ruža Tomašić zapravo reći ono što misli o konstelaciji u Šibensko-kninskoj županiji i eto i svojom nazočnošću izraziti podršku Hrvatskim suverenistima, naglasit ću, u županiji Šibensko-kninskoj, s obzirom da izlazimo na sa županijskom listom u gradu Kninu sa listom i sa gradonačelnicom, u gradu Skradinu i naravno u gradu Šibeniku, meni osobno i našoj kandidacijskoj listi za gradsko vijeće. Evo, zvolite. Hvala vam lijepa, srdačan pozdrav svima. Naravno da ću podučati ovdje suvereniste jer znam ih, znam njihov rad, znam što rade, kako rade, na koji način. Jer, dragi moji birači, vi jako dobro znate da vi ne možete glasovati isto, a očekivati promjene. Očekivati da se nešto drugačije radi. Dakle, imate iste ljude, imat ćete isti rad kao i do sada. Ako želite promjene, onda izaberite ljude koji isto žele promjene, koji znaju kako raditi za Šibenik, za Šibensko-kninsku županiju. Znači, ne možete uvijek glasovati isto, očekivati drugačije. I druga stvar, kako je Ante Starčević rekao, pohlep me novac ne zasićuje, nego nadražuje. Dakle, oni koji su uzimali, znači iz džepova, uzimat će i to sada i od sada. Oni koji su davali gradu, davat će i sada. Imate novu, mladu ekipu koja zna što hoće, zna što želi, želi ostati ovdje, želi krenuti novim putem, želi pokrenuti Šibenik, Šibensko-kninsku županiju na normalan način, na način gdje nema uhljeba, na način gdje članska iskaznica ne znači ništa, nego poštenje, red, rad i svega. Neka se ugleda u mene, evo ja idem na Kurić. Ja idem 1.7. u mirovinu. Imam 3 godine u Europskom parlamentu, 3 godine u Hrvatskom parlamentu, ja imam čak. Ide to mirovinu skroz kao... Totalno, u političkom prostoru, moje mladine mijenja. Osjeti da je vrijeme da može da dosta. Da je dosta, da je dosta, da je dosta, da je dosta. Ima dosta emotiva. Dobar, ne.